Ljubljeno moje, sada, ovaj trenutak, moje i tvoje srce se sjedinilo. Moje srce je unišlo u tvoje srce. Ti i ja jedno smo. Po tvome predanju meni. Sada, ovaj trenutak činimo jedno, kao što ja činim jedno sa svojim Ocem i sa Duhom. Tako sam se u tebi sada nastanio i nema veće snage nego one kada sam ja u tebi, a ti, ljubljeno dijete, izvršilo si predanje meni. Kada se ti daruješ meni, tada se ja još više darujem tebi. Tada ja činim puno više toga u tvome životu. I nema tog zla, nema te snage, nema te bolesti koja te više može odvojiti od mene. Jer ja i ti jedno smo. I zato ti po svome tijelu sada darujem ono najvažnije, a to je sebe. Čitavog sebe sada sam ti darovao, kako bi se sjedinio u tebi, kako bi ti govorio u srcu, u duši. Želim da osjetiš da sam tu, u tvojoj dubini, nutrini, i da te ljubim. Te ljubim svaku tvoju ranu, svaku bol koja ti je nanešena. Želim ti reći kako si ti dijete Božje, dijete ljubljeno, dijete spašeno, dijete zaštićeno, upravo po ovome mome darivanju tebi. Zato hrabro sada dalje, jer ne može ti više nikako zlo ništa, jer ja sam tvoja snaga, ja sam tvoja jakost, ja sam tvoj Bog, tvoj spasitelj, tvoj otkupitelj i ne dam te, sjeti se mojih riječi, kako sam te u dlanove svoje urezao, kako si mi dragocjena i kako si moja milina. Ti si ljubljena kći, ti si ljubljeni sin, ti si kraljevsko dijete, odabrano dijete, ti si dijete za vječnost predodređeno. Nijedna vlast glave ne pada bez moga znanja. Ne, dijete, jer ne dam te, tolika je dragocjenost tvoja u mojim očima i zato ljubim te i ne dam. I ovdje sam, želim da to znaš i da osjetiš sigurnost u meni, jer ja sam tvoja snaga, ja sam tvoja hrabrost, ja te vodim dalje sada, pa sve do vječnosti, jer ti si se opredijelila, ljubljeno dijete, za mene i zato te ne dam. Osjeti kako te ne puštam i kako te ne dam zlu, nego se za tebe borim u svakom trenutku i hodim uz tebe, hodim kraj tebe, hodim u tebi i oko tebe. Ne dam te, postavio sam anđele da idu pred tobom, kako bi sasjecali svako zlo koje ti želi doći u susret, jer toliko si mi dragocjena i ljubim te.